Rano se budim da bih pogledala kroz rešetke u mrklo jutro. Možda ću moći saviti kovinu, provući tijelo kroz uzan prolaz, poletjeti. Tamo vani čeka me prepreka koju ne mogu i ne želim zaobići. Čovjek sačinjen od uvjerenja i prkosa. Stoji poput kosca sa samrtnim ljubavnim osmijehom na svome licu prikrivenog bestidnika. Progonjen žudnjom kojoj ne može uteći. Ja ih dolazim razuvjeriti sobom od sebe. To dvoje nerazdruživih, kompulzivnih prijatelja.